Znao sam, majke mi, da je ovo nešto religiozno. Šta je religiozno? Priča je časopisa. Priča je časopisa. Pa priča je časopisa, ja. S kim priča taj tvoj panac? Priča sa žabom. Sa žabom? Sa žabom. Znaš kako kažu stari ljudi, vuk dlaku mijenja čudnika. Eto, neću. A kako bilo da vuk sad dlaku promijeni? Evo, sjedi tamo kad ti kažem! Kako...